U utorak 17. siječnja 2012. godine obilježen je dan općine Dragalić. U 9 sati služena je sveta misa u crkvi Svetog Ivana Krstitelja u Dragaliću. Uz brojne nazočne goste potom su položeni vijenci i zapaljene svijeće kod spomen obilježja poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima. Uslijedila je svečana sjednica općinskog vijeća na početku koje je upriličena prezentacija na temu Hrvatska i Europska unija, mogućnosti i prednosti. Prezentaciju je vodio stručni suradnik Centra za tehnološki razvoj Slavonski Brod Damir Mirković. Nakon što su nazočni upoznati s prednostima ulaska Hrvatske u Europsku uniju i s nekim nedostacima, te s onime što nas čeka u Europskoj zajednici, načelnik općine Dragalić Zvonimir Karlik osvrnuo se na događanje aktivnosti u proteklih godinu dana. Prilikom svog obraćanja načelnik je spomenuo i predstojeći referendum o ulasku Hrvatske u Europsku uniju, te pozvao stanovništvo općine da u što većem broju izađu na izbore i zaokruže za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Karlik je rekao: "Svi želimo živjeti u zajednici uređenih odnosa, jednakih mogućnosti i jednakih perspektiva, zajednici demokratskih naroda, te smatra da je Europska unija takva zajednica i da hrvatski građani prihvate ono za što smo se borili proteklih godina i ono što nam se u ovom trenutku nudi kao realna mogućnost." Nakon svog obraćanja uslijedili su i pozdravi gostiju. Potpore radu načelnika i općinskog vijeća te svim odrađenim i budućim projektima dali su među ostalim i predstavnici susjednih općina, brigadir Josip Mikšić te dožupan Davor Vlaović.